U Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji od subote navečer djeluje još jedna politička stranka, Narodna stranka Reformisti. Osnivačkoj skupštini gradske i županijske organizacije Reformista nazočio je i predsjednik stranke Radimir Čačić. Ovdje u Slavonskom Brodu je nešto veći broj ljudi koji dolaze iz HNS-a nego što je to u drugim gradovima u zemlji. Činjenica da je HNS ovdje bio uvijek prisutan, a zadnjih nekoliko godina, nažalost, aktivnost je zamrla i ljudi se sad vraćaju i mnogo novih ljudi, posebno iz područja gospodarstva. Šta je osnovna poruka ove stranke? Poduzetništvo, zapošljavanje, projekti i sposobnost preuzimanja odluka i odgovornosti za stvari koje mogu ovu zemlju izvoditi iz pozicije u kojoj se nalazi. Ustvrdio je da je nakon projekata sanacije brodogradnje, fiskalizacije i legalizacije objekata pokrenuti u prvoj godini vlade nastao zastoj. Nakon, bez lažne skromnosti, mog odlaska, nakon toga i odlaska ministra Linića, vlada nažalost stoji i poruke koje nam šalje su potpuno jasne. Ništa nećemo učiniti, pokušavamo održati socijalni mir. Reformisti program temelje na gospodarskom rastu, koji dolazi iz investicija i povlačenja novaca iz fondova Europske unije. 2014. cijela je bila pred nama, bilo je ponuđeno od Europske unije i za Hrvatsku predviđeno 15 milijardi kuna investicionog novca. Mi smo, nažalost, povukli 3 milijarde i 40 milijuna, dakle 12 milijardi nismo uzeli. 15 milijardi ove godine pred nama kao nova lisnica, kao novi budžet za ovu godinu. To je, kad zbrojite 12 i 15, to je 27 milijardi. Znate koliko smo ove godine ucrtali sebi kao zadatak? 7. A i tih 7 jednostavno neće se desiti. Loše, bez snage, bez sposobnosti upravljanja, nije dovoljno biti samo političar, bilo bi dobro znati nešto i napraviti. Za predsjednika županijske organizacije izabran je Željko Landeka, a za predsjednicu gradske Smiljka Šakić. Držim da je u Slavonskom Brodu itekako potrebno, s obzirom da čelništvo ove stranke iza sebe ima značajne uspjehe, pri tome mislim na predsjednika Čačića i njegove najbliže suradnike, a možda izgleda da je to početak, možda organizacijski da, ali nikako sa znanjima i odlučnosti za temeljite reforme Hrvatske kao države i Hrvatske kao društva. Pa ja ne znam što u gradu Slavonskom Brodu ne bi trebalo možda promijeniti. Građani su apatični, rezignirani. Trebamo nešto novo, trebamo možda mlade ljude. Ja sam evo ovdje možda da pripomognem, a onda ću normalno prepustiti to sve onima koji dolaze. Hoće li svojim programom i idejama doprijeti do glasača, ostaje nam za vidjeti. Prvi test su parlamentarni izbori krajem 2015. godine, dok će županijska i gradska organizacija čekati 2017. i iduće lokalne izbore.